Draga braćo i sestre, grupa mladića u nekoj najljepšoj životnoj dobi, kada misle ono da su baš, ama baš, raspravljali su koje su djevojke najbolje. Onda su izražavali svoja mišljenja, svoje dojmove, govoreći jedan da je najljepša ona koja ima plave oči, koja te duboko promatra i gleda. Drugi dodaje ne, one sa smeđim očima i blagim osmijehom te osvajaju. Treći kaže, ma pusti oči, puno je važnije da je vitka. I četvrti je dodavao svoju priču, peti svoju. Došlo je do rasprave i nikako da se mladići usuglase koja je djevojka i koje su djevojke najljepše i najbolje. Ali su se onda, kažu, složili da odu pitati jednoga iskusna i mudra čovjeka da im on odgovori. I iznose oni pred njega tu svoju priču, želeći od njega čuti, daj nam reci stari, koje su najljepše djevojke? A on onako malo ispočetka gotovo nezainteresirano s čuđenjem gledao njihova lica, vidi tu mladost koja ima svoja promatranja i onda kaže, udahnu i reče im, znate li koje su najljepše? Najljepša je ona koju voliš. Braćo i sestre, u te tri riječi izrečeno je o tajstvo koje sigurno ne može čovjeka ostaviti mirnim. Onu koju voliš. A mi možemo ovdje večeras kazati da je uistinu tako. Vidite li vi koliko se nas skupilo i ovdje u Posušju i drugdje na drugim mjestima i svetištima, upravo slijedeći onu koju volimo. I što je još važnije, mi znamo da smo voljeni. Mi znamo kada dođemo svojoj majici, svojoj gospi, da je tu sve drugačije. Zato mi dolazimo jer nas ljubav ne može prevariti. Mi večeras ovdje nikakvi nismo ni avanturisti, ni turisti, vjerujem, ni vršitelji običaja. Mi smo nasljedovatelji Božiji. Mi smo ovdje baš došli kazati, Gospe, volim te. Gospe, ti si najljepša. Ti si moja odvjetnica, zaštitnica, zagovornica. Pred tobom svoje srce izlijevam i zato smo ti divno pjevali. Rajska djevo, kraljice Hrvata, naša majko, naša rozozlatna, odanih ti srca, primi dar, primi čiste ljubavi nam žar. Draga braćo i sestre, kako je lijepo biti voljen. Kako je lijepo doći nekome tko te voli, tko te prihvaća, tko te može razumjeti kada si izgubio i posljednju nadu da te nitko na ovom svijetu ne čuje, da su te svi prešutjeli, da je čak nekada i Bog digao ruke od tvoga života, a onda te majka vraća i kaže, dođi drago dijete, Isus te čeka. Zato mi jesmo večeras ovdje došli da uistinu susretnemo Isusa. I kroz sve ove dane i kad slavimo Gospu, za mene je to zapravo ispit savjesti. Ja bih rekao godišnji duboki ispit našega odnosa prema sebi, prema drugima i nadasve prema Bogu. Ispit naših života. Zato nekako kad dođemo pred Gospu, dobro bi bilo pročitati ono što nam Pavao piše u poslanici Efežanima, gdje on kaže, razmotrite pomno kako živite, ne kao ludi, nego kao mudri, iskupljujte vrijeme, jer dani su zli. Zato ne budite nerazumni, nego shvatite što je volja Gospodnja i ne opijajte se vinom u kojem je razuzdanost,
nego punite se Duhom Božijim. Gospe, Gospe, imamo li hrabrosti razmotriti kako živimo? Imamo li, Gospe, mi danas odvažnosti da pred Tobom razderemo svoje srce, kao što je mač boli razdirao tvoje srce kad si mrtvoga sina gledala na križu, kad si ga primala mrtvoga u svoje krilo? Možemo li mi razmotriti kako pomno, kako živimo i što se događa s nama? Jesmo li, Gospe, i dalje tvoji pobožnici, tvoji štovatelji ili samo tvoji povremeni suputnici koji dolaze od vremena do vremena? Ispitajmo se, braćo i sestre. Vidite da je vrijeme, kaže Pavao, zlo. Iskupljujte vrijeme jer dani su zli. Što to znači iskupljujte vrijeme? Ma koristite ove milosti, braćo i sestre. Nemojmo misliti da ćemo imati dogodine gospodinu. Ne, ovaj trenutak i sada, braćo i sestre, moramo duboko ući u svoj život i kazati sebi što je naša istina. Kazati sebi možemo li pred Mariju čista srca i otvorene knjige svoga života. Kako divno, nedavno u jednom razgovoru posvjedoči jedan mladić. Šta si griješio? A šta mi nabrajamo? Pitam ja njega šta si griješio? A on tako duboko iskrušeno da se i sada na meni trnci javljaju. Nisam dovoljno ljubio Isusa. Grijeh propusta. Nisam dovoljno ljubio Isusa. Braćo i sestre, kada nama to padne na pamet? Kada smo mi uistinu svoj život stavili pred takvu jednu činjenicu? Ljubim li ja uistinu Isusa? Nije slučajno Isus upitao Petra kada mu daje najvažniju zadaću da bude stijena, da bude prvi među apostolama. Ljubiš li me, Petre? Ljubiš li me? U tom odgovoru, braćo i sestre, satkane su sve naše životne priče, sve naše istine i laži, sve naše zablude i svi naši običaji, sve naše strepnje i ono naše sada. Ljubiš li Isusa? Je li ti Isus uistinu ljubav na prvome mjestu ili si negdje daleko? Mi smo obilježeni Isusom. Mi smo, braćo i sestre, svi ovdje primili biljege Isusove. Na nama su biljezi Isusovi. Kasnije ćemo dobiti rane Isusove. Zato što Isus rekao, uzmite svoj križ i pođite za mnom. To su znakovi Isusa Krista. Obilježeni smo. I ono što kaže veliki kršćanski mislac Chesterton, ako danas imaš pitanje što čovjeku treba, samo odgovori, treba mu ljubav i treba mu Bog. Treba ti ljubav, treba ti Bog. Tu će doći odgovori na sva druga pitanja koje nam se možda u ovom trenutku čine puno važnija od toga. Ali kad uzljubiš Boga, ali kad uzljubiš Isusa, kad svoj život uistinu staviš u njegovo krilo, ti ćeš shvatiti što se s tobom zbiva. Ti ćeš shvatiti svoju istinu. Pod dojmom sam onih križića, to su ti biljezi. Ste li vidjeli naše bake stare, osobito u nekom kraju u Bosni, u Rami i kod nas je toga bilo, gdje su naše bake i djevojke i majke još kao curice stavljale križeve na svoje ruke, na svoje dlanove. Zašto su to činile? Ja sam kršćanka, ja nisam za nevjeru, ja se neću ni udati za nevjeru, ja sam kršćanka. I to je zagrćala što više rukave da se vidi taj križ i biljeg Isusa Krista. Gdje su nama danas biljezi? Po čemu ovaj svijet može uistinu znati da sam ja ili ti kršćanin? Je li zato što smo se skupili u ovolikom broju u poslušju? Je li zato što slavimo Gospu? Da, ali to nije dovoljno. Gdje su simboli, gdje su znakovi Boga kojeg mi moramo unositi u ovaj svijet?
Nekada nam je tako teško se u društvu i prekrižiti kad trebamo blagovati, a kamoli da nosimo križeve Isusove i da kažemo ovom preljubničkom i grešnom naraštaju: ja sam kršćanin, ja sam za Isusa, ja sam za Gospu. Mi to nemamo hrabrosti, priznajmo sebi. Slegnemo glavu kada trebamo posvjedočiti svoju vjeru i onda prihvatimo bale i bogove ovoga svijeta koje je donosila ona i stara Jezbela svome narodu. I hoćemo reći, to je novo. Može se i tako. E ne može, braćo i sestre. Zato trebamo promotriti pomno kako živimo, što svjedočimo, što navještamo i što govorimo i što je životna propovjed tvoga ili moga života. Jer smo mi svi propovjedalnica, ne samo ja ovdje. Ti koji si primio, ti koji si primila biljege Isusa Krista, to tajstvo moraš svjedočiti, to ste uzeli kao svoje obećanje. I na to smo pozvani i to trebamo živjeti. Jedna djevojka, pitam ja nju, ćaća joj je preuzeo na jednom mjestu u Hrvatskoj važnu službu, šta si ti, reko, doživjela kad je tvoj otac postao ministar? Kaže ona: znaš, fra Mario, šta sam mu rekla? Ćaća, nemoj slučajno da ne budemo na tebe i dalje ponosni. A onda je prošlo određeno vrijeme kada je ta djevojka napisala na vratima svoga stana: ćaća, večeras nećeš noćiti u našoj kući. Ministru ćaći svome. Jer si izdao načela, a ja sam ti rekla: ćaća, nemoj da prestaneš biti naš ponos kao što si do sada bio. Izdao si te križiće, izdao si te biljege Isusa Krista za malo slave ovoga svijeta. Nema ti mjesta u našoj kući. Braćo i sestre, koliko god su to radikalne mjere, one su poruke. One su danas bubanj koji odzvanja možda i u tvome životu, možda i na vratima tvoje kuće i tvoga stana, gdje pod istim krovom živite sa razbojnicima, teškim grešnicima, kriminalcima i lopovima, bludnicima i carinicima i grešnicima koji se ne žele kajati. Mogu li biti drugi na nas ponosni? Kada je majka Tereza dovela svoje prve časne sestre u Indiju, Kalkuta, bolesnici okolo, umiru djeca u kanalizaciji, znate što im je majka prvo rekla? Nije im majka Tereza svetica kazala: idemo ih odmah nahraniti. Ne, prvo što je rekla: drage sestre, otvorite oči i promatrajte. Narode, otvorite oči i promatrajte, jer nebo će progovoriti kamenja ako mi ušutimo. I onda kad otvoriš oči, onda ćeš vidjeti svoj život u svjetlu Isusa Krista, ali i one pored sebe. Nitko se pored tebe, kad otvoriš oči srca, neće osjećati ugroženim, ni manje važnim. Ljubav će ga tvoja negdje naći. Otvorite oči. Otvorimo oči, braćo i sestre, i kada nekada osjetimo da je nama teško. Znam da vam je teško. Ali znate što je jedan put jedan gost u mojoj radijskoj emisiji reče, kada je: gospodine, je li ti teško? Da. Ajde, kaže, molim te, otiđi pred dijete koje je rođeno s Down sindromom i pred njim izgovori: meni je teško. Probajte i vi, braćo i sestre, večeras sebe zamisliti pred tim djetinjim licem, punim nade i radosti, a po našim filozofijama nema perspektive po zemaljskim. Otiđi pred takvo dijete i reci da ti je teško. Nećeš moći. Jer ćeš onda shvatiti kako je zapravo otajstvo i misterij velika šansa i milost tvoga života, a ne nikako kazna ili prijezir. Teško nam jest. Ali imamo li mi Boga? Imamo li mi Boga? Imamo. Pa tko će nam išta ako imamo Boga?
Tko će nas rastaviti od ljubavi Božje? Ni pogibao, ni rat, ni mač, ni progonstvo, ni ništa drugo. Ništa nas ne može rastaviti od ljubavi Božije. To imamo u sebi. Zato nemojte, braćo i sestre, unatoč svojih teškoća, briga i muka, nemojte biti ljudi koji nemaju nade. Nekada osjetim kao da živim onu situaciju koju je proživljavao Siniša Glavašević kada je izvještavao iz Vukovara, ovako je on jedan put napisao, ali je krasno zaključio. Odustajem, kaže, od svih traženja pravde, istine, odustajem od pokušaja da ideale podredim vlastitom životu, odustajem od svega što sam jučer smatrao nužnim za nekakav dobar početak ili dobar kraj. Vjerojatno bih, kaže, odustao i od samoga sebe, ali ne mogu. Jer tko će ostati ako se svi odreknemo sebe i pobjegnemo u svoj strah? Prozvani smo. Prozvani smo, braćo i sestre. Svi mi možemo dignuti ruke. Svi mi možemo kazati ne može se dalje. Svi mi osjećamo ono što smo slušali ovih dana od proroka Ilije. Gospodine, svega mi je dosta, ne mogu dalje. Ali se onda sjeti, možeš, kako možeš? Okrijepljen Božijom hranom, evo ovom hranom ove Euharistije koja se ovdje razlama za svakoga od nas. Onda si mogao, Ilija moj, hoditi koliko? 40 dana i 40 noći, a sa zemaljskom hranom samo jedan dan. I navečer je sjeo i zaželio da ga nema. Osjećate li vi glad od sitosti ovoga svijeta? Jeste li gladni zato što se sitite samo ovim svijetom? Počnimo se hraniti vječnom hranom i nećemo odustati, nećemo pobjeći u svoj strah, jer nam Isus kaže, ma ne bojte se, ne boj se stado malo, vjera će te nositi. Vjera će te nositi, to će nas nositi. Zato, braćo i sestre, ako osjećaš da ti je apsolutno život klonuo, znam, mnogi ovdje dolazite i u susretu s nama svećenicima, nosite teške križeve, bolne patnje, neizvjesnosti, ne znaš ni kud ćeš ni šta ćeš, ni danas ni sutra, kao da su se sva vrata ovoga svijeta zatvorila. Ali znaj, Marija ti danas otvara prozor i vrata da dođeš do Isusa. Ona Marija koja osjetila sve te boli, vidite, ova naša Gospa Posuška, ona je u biti Gospa žalosna. Njezino lice je miljato, ali žalosno. Kao da se osjeća s nama i kaže, ja sam ti, ja sam ti. I ona je prošla i zato slavimo Gospu od sedam žalosti. I nju je žalostilo ono što je pogađalo svijet. Bijeg s djetetom u Egipat. I onda kasnije kad Isus otišao od kuće, to je žalostilo njezino srce. Zar to danas ne žalosti mnoge majke? Kada mnogi odlaze u suvremene Egipte, Njemačke, Irske, Švicarske, Austrije, ne znam gdje ne. Zar i to danas ne razdara i ne razdire bol i srce naših majki, kao što je Mariji razdiralo? I ne znamo, braćo i sestre, što bismo mi tu frateri rekli. Ja neću ovdje govoriti u ime njihovo, ali mogu reći, braćo i sestre, da i nama fratrima postaje sve teže kazati nemojte ići, jer ti ne mogu obećati kruh. Nemamo hrabrosti prodavati maglu kao što prodaju oni koji bi trebali osigurati radna mjesta i pravdu. Više nemamo snage reći ostanite narode ovdje i nama bač boli razdire srce. I mi se pitamo jesmo li dovoljno učinili za vas? Jesmo li dovoljno bili vaš glas? Jesmo li dovoljno govorili u ime vas jer vama ne dadu govoriti? Ili smo možda više drugovali s moćnicima nego s patnicima, kao što nažalost neki i čine, pa nam pokvare i ono malo što izborimo ovdje među nama. Jer uvijek nađu nekakve svoje koji ih pohvale, koji ih nagrade, a oni njima zauzvrat neke judine škude. To nije naš put i katoličke crkve, braćo i sestre. Zato znajte, ovaj fratar je uz vas i s vama.
Sve vas prigrljujemo. Kao majka koja je nemoćna da svoju djecu zadrži kao kočka piliće, ne možemo ni mi nekada, ostajemo nemoćni. Zato vam kažem, braćo i sestre, sve nam je teže reći, ostanite. A šta ti nudim? I nama su ruke svezane. Onda jedino možemo vam ponuditi da mi ove svoje ruke raskrižimo i kažemo, molit ćemo za svoj narod, kao što je Mojsije molio u pustinji, da ne klonemo, da nam mana s neba dođe, to znači Božije proviđenje. Jedino to još možemo i to trebamo činiti. I ono što je Stepinac rekao, kad ti sve uzmu, nek ti ostanu ruke, e njih sklopite na molitvu. E te žalosti Gospine razdiru danas i naš život. Dalje Gospa se žalostila kako je tražila u hramu svoga sina. Dragi naši roditelji, zar i vi ne tražite svoju djecu? Dok je bio susret mladih u Međugorju, završile ispovjedi, 5-6 sati ispovjeda, sjetnem jednoga staroga fratra. Ja nisam tužnijeg čovjeka i slomljenijeg vidio odavno. Prilazim mu, pitam, jesi se umorio, boli li te leđa, kako si? A on gotovo sa suzama, ma kaže, fra Mario, ova naša mladost više ne zna što je šesta Božja zapovjed. Tako je to sranom izgovorio. Toliki, kaže, nemoral, toliki blud, tolika razvratnost. To jednostavno, kaže, više ne možeš pohvatati ditko koga. Tužan je bio. Pa dragi mladi, da ja mogu tog fratra ovdje staroga dovesti, da ga vi vidite, pa ja bi, mislim, doživio da vi kažete, pa staću nad svojim tim životom. Zbog toga vi roditelji patite, strepite i strnete od straha, što će biti od njih, s kim će završiti, koga će susresti. Pa ti mač boli, razdire srce kada čuješ zatrudnila prije braka, onaj se mora ženiti jer mu je zatrudnjela i ne poznaje je možda nikako da valja. Pa što nam je ostalo nego moliti da te tuge prestanu i da se nastani Bog i ljubav u nama. To su te boli koje su nas razdirale. Zato je Papa Franjo ovaj kolovoz mjesec u svojoj poruci za ovaj mjesec rekao da je najvažnije da molimo za obitelji. Za obitelji, braćo i sestre, da mi kao narod ne stavljamo svoje vrednote na licitaciju kako bi nam bilo malo bolje, kao što su neke zemlje pristale na te ucjene. Zato im je bolje. Mi nećemo to prihvatiti. Ma koliko nam je teško, mi nećemo prihvatiti cjenkati se sa svojim znakovima Isusa Krista, a to su biljezi Božji, sakramenti Božji. Mi smo djeca Božja, ma niste vi bilo tko, braćo i sestre. Zašto ne vratite sebi dostojanstvo? Niste vi bilo tko, vi ste proroci Božji, Isus je tvoj. U ime Isusovo prorokuj, govori, navještaj, upućuj, propovjedaj u svojoj kući. Budi svećenik. Možda ti sad dođe želja, Bože da je meni gore na oltar, ja bih rekao. Imaš svaki dan oltar u svojoj kući, propovjedaj svojoj djeci. Govori im, upućuj, prijeti, bilo to zgodno ili nezgodno, kaže nam knjiga Božija. Evo krenite se za to, obitelji, evo službenice Gospodnje, evo službenice Gospodnje. To nam je danas potrebno. Jeste li spremni služiti Bogu ili ovome svijetu i bogatstvu? Ne možete služiti Bogu i bogatstvu, mislim na ropstvo bogatstva. Služite Bogu, a onda će i vaše bogatstvo ili vaša siromaština biti na slavu Božiju. Danas vam to treba. I vi koji ulazite u brakove, ma prvo se upita, jesi li spremna služiti, jesi li spreman služiti i trpjeti. Nije brak seksualna zajednica, nego sakramentalna zajednica. Shvatite to već jednom. Gospe naša, ti kažeš i mi molimo da si nam službenica i to si izgovorila. Pa neka nam bude ta Gospa službenica. Za njom pođi svaki dan. I nemoj se stidjeti svog kršćanstva. Sjeti se ovih križića, neka ti to večera samo bude dosta. Sjeti se one stare bake koja je s time rekla čija je, kome pripada i s kim može biti u društvu s momkom ili curom.
Znakovi Isusa Krista su na nama, nemojmo ih pogaziti, jer tko se zastidi Isusa pred ovim grešnim svijetom, i on će se njega zastidjeti u kraljevstvu Božijem. Mi to ne želimo. Neće nas Gospa pustiti. Molite se Gospi. I večeras dok budete, molite se. Sutra dođite na Veliku Gospu sa zavjetom. Dođite i pješice. Dođite bosonogi, braćo i sestre. Bosonogi, da osjeti tvoje tijelo koliko možeš reći: Gospe, ja te volim. Amen.